Draga mlada damo, to je jedina stvar na koju vam ne mogu odgovoriti. Ne bismo li trebali krenuti naljevo? To jest, tamo prema Svjetiljci. Svjetiljka! Znači, stvarno si bio ovdje. Lagao si nam, ti mali... U redu je. A gdje uopće idemo? Mislim da bi Lucija trebala voditi. Zaslužila je to. I mislio sam, tako je pametna. Prema meni niko nije dobar. Gdje idemo, Lucija? Idemo vidjeti gospodina Tamnusa. On je dobri faun o kojem sam vam pričala. U redu, ajde, idemo. Osvetit ću ti se. Samo gledaj. Sredit ću te. Samo čekaj. Ne samo da je najbolji faun, već je i... O ne! Jadni gospodin Tamnus. Kakav nered! Nismo ni trebali doći ovdje. Što je ovo? Tu nešto piše. Bivši stanovnik ovih odaja, faun Tamnus, uhićen je i čeka suđenje. Optužba je izdaja njezinog veličanstva Jadis, kraljice Narnije, vladarice dvorca, carice usamljenih otoka itd. Također se družio s njenim neprijateljima, špijunima, te je prijateljevao s ljudima. Potpis. Fenris Ulf, kapetan tajne policije. Živjela kraljica. Ja sumnjam da će mi se svidjeti ovo mjesto. Lucija, tko je ta kraljica? Začarala je čitavu zemlju, tako da vlada vječna zima, a nikada nije Božić. Pitam se, ima li smisla nastaviti? Ne čini mi se sigurno. Idemo kući. Ali ne možemo, zar ne vidite? Ne možemo samo otići. Ipak, zbog mene je jadni faun upao u nevolju. Moramo ga pokušati spasiti. Mi ne možemo ništa. Idemo odavde. Tiho budi. Što ti misliš, Suzana? Imam grozan osjećaj da je Lucija u pravu. Moramo pokušati nešto učiniti za gospodina Tamnusa. Mislim da si u pravu. Moramo nastaviti. Kakva pustoš! Gladan sam jako. Gledajte, nešto se miče između drveća. Tamo, naljevo. Evo ga opet. I ja sam vidio. Još je tamo. Sada je iz onog velikog drveta. Što je to? Što god bilo, izbjegava nas. Ne želi da ga vidimo. Gledajte, brzo, tamo je. Kako izgleda? To je, izgleda kao životinja. Znam što je to. To je dabar. Vidio sam u rep. Želi da mu priđemo. Upozorava nas da budemo tihi. Mislim da je to dobar dabar. Ne možemo mi to znati. Hoćemo li riskirati? Mislim, nema smisla samo stajati ovdje. Ajde, pokušajmo. Držimo se zajedno. Bićemo jači ako se ispostavi da je neprijatelj. Ako nisi preponosan za razgovor sa mnom, moram ti nešto reći. Bolje slušaj. Što je? Tiho, ne tako glasno. Ne moramo plašiti djevojke. Shvaćaš li ti što to radimo? Što? Tražimo tipa o kojem ne znamo ništa. Kako da znamo na čijoj je strani? Možda nas vodi u zamku. To je ružna pomisao. Jer, ipak, zašto bi bio na krivoj strani? Kad smo kod toga, koja je prava strana?
Kako ćemo znati da je faun dobar, a kraljica zla? U stvari ne znamo ništa o nikome od njih. Faun je spasio Luciju. Tako joj je rekao. A znamo li to? I još nešto. Hoćemo li se znati vratiti kući odavde? Na to nisam mislio. Dalje, idite još dalje. Ovdje na otvorenom nismo sigurni. Jeste li vi Adamovi sinovi i Evine kćeri? Neki od nas jesu. Ne tako glasno, molim vas. Ni ovdje nismo sigurni. Zašto? Koga se bojiš? Ovdje smo samo mi. Tu je drveće, ono uvijek sluša. Većina ih je na našoj strani, ali postoji drveće koje će nas iznati njoj. A, znate na koga mislim? Kako ćemo znati da si prijatelj? Ne želim biti nepristojan, gospodine Dabre, ali mi smo stranci. Upravo si, upravo. Ovo je moj znak. Naravno, to je moj rupčić, onaj koji sam dala jadnom gospodinu Tamnosu. Tako je, jadnik. Kad su ga uhitili, predao mi ga je. Rekao je da ako mu se nešto dogodi, ja se moram sastati ovdje s vama i voditi vas. Kažu da je Aslan krenuo. Možda je već i sletio. Što je s gospodinom Tamnosom? Gdje je? Pššt, ne ovdje. Moram vas odvesti negdje gdje možemo pričati. Stigli smo, izgleda da nas gospođa Dabar očekuje. Kakva divna brana! Ništa posebno, a i nije dovršena. Između ona dva brda, sobe pune turskih poslastica, ti ćeš biti kralj Narnije! Turske poslastice! Turske poslastice! Turske poslastice! Opresno da se ne okliznete. Stigli smo, gospođo Dabar. Našao sam ih. Konačno doživjela sam i taj dan. Dobrodošli, uđite, večera je na stolu. Evo, objesit ću vaše kapute u ormar. Ajde, mili moji, sjednite. Opet pada snijeg i bolje je tako. To znači da nećemo imati posjetitelje. Ako vas je netko slijedio, sada neće moći naći tragove. Sada možemo prijeći na posao. Molim te, reci mi što se dogodilo Tamnosu. Bez sumnje ga je uhitila policija. Ali gdje su ga odveli? U njezin dvorac. Tko tamo uđe više ne izlazi. Kipovi. Sve je puno kipova. Ljudi koje je pretvorila u kamen. Moramo učiniti nešto da ga spasimo. Draga, nema šanse da uđemo u taj dvorac protiv njene volje. A još su manje šanse da živi izađemo. Taj je faun riskirao i spasio moju sestru, gospodine Dabre. Ne možemo ga samo ostaviti da ga pretvori u kamen. Nema smisla, Adamov sine, nema smisla da se trudite. A sad kad je Aslan krenuo... Da, pričaj nam o Aslanu. A tko je Aslan? Aslan? On je kralj. Vladar čitave šume. No nije često ovdje, razumijete? Nije bio tu u moje vrijeme, niti u vrijeme moga oca. Ali stižu vijesti kako se vratio. Ovog trena je u Narniji. Sredit će bijelu kraljicu. On će spasiti gospodina Tamnosa, a ne vi. Neće li i on biti pretvoren u kamen? Smiješac si, Adamov sine. Kakva glupost. Da njega pretvori u kamen. Ako ona uspije stajati na nogama i gledati ga u oči, to je najviše što će moći. Više nego što očekujem od nje. Ne, on će sve dovesti u red. Tako govore u ovim krajevima. Ispravit će svako zlo kada Aslan stupi na tlo. Kad mahne njegova ruka laka, ispravit će se tuga svaka. I kada pokaže zube, nestaće zima.
I doći će proljeće kada svega ima. Shvatit ćete kad ga vidite. Hoćemo li ga vidjeti? Zato sam vas i doveo ovdje. Vodit ću vas da se upoznate. Je li on čovjek? Aslan, čovjek? Naravno da nije. On je vladar šume i sin velikog vladara iza velikog mora. Zar ne znate ko je kralj zvijeri? Aslan je lav. Je li opasan? Strah me upoznati lava. I bit ćete strah, bez sumnje. Ako postoji onaj koji može stati pred Aslana bez straha, ili je najhrabriji od svih, ili je samo glup. Znači, nije sigurno? Sigurno? Ko je spominjao sigurnost? Naravno da nije sigurno, ali on je dobar. Jedva čekam vidjeti ga. Iako će me biti strah. Da, tako će biti. Određeno je da ćete ga upoznati. Sutra za kamenim stolom. Na rijeci, nedaleko odavde, odvešću vas tamo. A što će u međuvremenu biti s jadnim gospodinom Tamnusom? Najbrži način da mu pomognete jest da se upoznate s Aslanom. Kada bude uz nas, moći ćemo nešto poduzeti. Nije da vas ne trebamo. Ima još jedna izreka. Kada Adamova djeca pokrenu lavinu i preuzmu vladavinu, zlu će biti zauvijek kraj. To je istina, znaj, a vi ste došli. Još smo davno čuli da će Aslan doći u ove krajeve. Niko ne zna kada, ali niko od vaše rase još nije bio ovdje. To ne razumijem, gospodine Dabre. Mislim, zar vještica nije ljudskog roda? Ona želi da tako mislimo i na temelju toga se proglasila kraljicom. Ali ona nije Edina kćer, ne. U vještici nema ni kapi ljudske krvi. A zato i je tako strašno zla. Istina, gospođo Dabar. Tražila vas je mnogo godina, a da zna da vas je 4, bila bi još opasnija. Kakve veze ima što nas je 4? Zbog jednog drugog proročanstva, koje kaže u dvorcu su 4 trona. A kada na njih sjednu 2 Adamova sina i 2 Evine kćeri, to neće biti samo kraj bijele vještice, već i njezinog života. Zato moramo biti jako oprezni. Da dozna da vas je 4, životi bi vam bili u velikoj opasnosti. A gdje je Edi? Koga je zadnji vidio? Koliko dugo ga nema? Je li vani? Edi! Edi, gdje si? Kako strašno! Gdje li je otišao? Hajde, uđimo unutra.